U prostorijama edukacijskog izložbenog prostora Centra za tehničku kulturu Rijeka na svečanom otvaranju Hrvatske ocinske izložbe maketa brodova proglašeni su najbolji brodomaketari ovogodišnjeg 21. državnog natjecanja brodomaketara. Ove godine je bilo izloženo 20 maketa u konkurenciji od 12 maketara u 5 klasa podijeljeno. Po pravilima Navige. Hrvatska reprezentacija svake druge godine odlazi na svjetsko natjecanje koje Naviga organizira. Znači, pobjednici na ovakvim ovim državnim natjecanjima odlaze na svjetska prvenstva već 20 godina. Brodomaketar Roland Vlahović iz Lovrana upotpunio je svoju kolekciju medalja osvojivši na 21. državnom natjecanju brodomaketara 2 zlatne, 2 srebrne i 1 brončanu medalju, a pobjeda mu je osigurala i odlazak u rujnu na svjetsko natjecanje brodomaketara u Rusiju s drvenom maketom broda Pegasus klase C3 koja je od 100 bodova osvojila 97. Tu je prikazana konstrukcijski gradnja broda, nije vanjska forma, nego cijeli unutarnji dio da se točno vidi kako je bil građen brod. Radio sam ga preko 2000 sati, a bilo je jako malo vremena jer je svjetsko prvenstvo sad u 9. mjesecu, tako da on još uvijek nije gotov do kraja, ali do 9. mjeseca ću ga završiti. Osim radova brodomaketara, na izložbi se mogu pogledati i radovi djece iz 6 riječkih vrtića na temu mora i brodova. Izložba ostaje otvorena do 6. svibnja, ulaz je slobodan, a može se razgledati od 9 do 20 sati, to u subotu od 10 do 13 sati.